Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan Forum 1, emisiju Grada Pule. Večeras pogledajte. Nakon prvih 3,5 mjeseca na čelnoj poziciji grada donosimo intervju sa gradonačelnikom Filipom Zoričićem. Više u minutama koje slijede. Prošlo je skoro 4 mjeseca otkako je došlo do velike smjene vlasti u Puli koja se posljednji put dogodila prije 20 godina. IDS je otišao u opoziciju, a vlast je preuzela tročlana koalicija koju čine nezavisna lista Filipa Zoričića, SDP i platforma Možemo. Sa novim pulskim gradonačelnikom Filipom Zoričićem razgovarali smo o funkcioniranju koalicije, aktualnim i budućim projektima te o drugim temama važnima za Pulu. Na početku razgovora zamolili smo ga za osvrt na stanje koje je zatekao dolaskom na adresu Forum 1. Da, evo, skoro će 4 mjeseca, pa zatekli smo i dobrih i loših stvari, kao što zatiče svaka nova gradska uprava. Dogodilo se, evo, to što se dogodilo na gradskim izborima, za mnoge iznenađenje. Međutim, mi smo se odmah morali uhvatiti posla. Kažem, ima situacija i događaja ili projekata koji su dobri, koje smo odlučili nastaviti, ima projekata koje smo odlučili prekinuti, transformirati gradsku upravu, i jer je to prilika zapravo i za transformaciju grada. Evo, i neke određene poteze i napravili vezano i za nekakve javne natječaje, transparentan proračun, sve ono što ćemo, vjerujem, i razgovarati u razgovoru. Ovako, ovo sad pitanje možda preopširno, ali što ste zatekli u gradskoj upravi i javnim poduzećima, ustanovama, ili možda da izvojite nešto što... Pa mi smo napravili jednu površinsku, da tako kažem, analizu na osnovu onoga što nam je ostavljeno i gradske uprave i gradskih poduzeća i ustanova. Račun je gradski takav i blagajna da održavamo i plaćamo tekuće troškove. Nažalost, nismo imali prostora, a rečeno je da je, za nekakve nove promjene u smislu jeftinijih vrtića ili besplatnih obroka za sve učenike i tako dalje. Jedino što smo uspjeli našim, rekao bih, najviše i umijećem napraviti, to je da financiramo cjelodnevni boravak u svim školama gdje se izrazila potreba za tim. Što se tiče gradskih poduzeća, razgovarali smo sa svim direktorima, što se tiče ustanova, sa svim ravnateljicama i ravnateljima, i otprilike ono što sam od njih očekivao i čekam je vizija razvoja ustanova i poduzeća kroz iduće razdoblje. Mi smo međuvremeno objavili javni natječaj za članove nadzornih odbora i upravnih vijeća. Oni su sada u procesima i nakon što stručni ljudi dođu u nadzorne odbore, a svi oni prijašnji su dali mandate na raspolaganje, idu dalje procesi vezani za natječaje za direktore i ravnatelje. Dakle, to je nešto što smo htjeli odmah pokazati uz apsolutno transparentan rad gradske uprave, tako da, evo, od 1. siječnja kreće aplikacija za transparentan proračun. Ono što smo obećavali u predizbornoj kampanji, da će moći svi građani vidjeti u svakom trenutku kamo i kuda idu troškovi. Apsolutno pokušavamo kroz GIS prikazati sve ono što je u gradskom vlasništvu. To kreće sada početkom listopada, dakle i koncesije i vlasništva i sve ono što je posjed u grada, terase, poslovni prostor i tako dalje. Znači se točno tko čime i do kada upravlja ili ima u najam, da zabranimo moguće podnajmove, da sve one gradske stanove koji su u najmu, a da se ne plaća najam već godinama, da i tu situaciju sredimo. Evo, to je jedna prilika da resetiramo se u tom smislu, a isto tako vezano za komunalni red, upravo je e-savjetovanje vezano za novu odluku o komunalnom redu, jer nam je zaista želja da već od iduće godine sredimo grad, da grad bude uredan, čist, da kamioni ne prolaze kroz grad i tako dalje, i moguća nova prometna rješenja. Ovako, izjavili ste da je do vašeg dolaska u grad sve bilo u gradskoj upravi centralizirano. Šta ste pod tim točno mislili? Pa centralizirano u smislu da je jedna partija, jedna stranka odlučivala u svemu, predsjednik stranke, ujedno i tadašnji gradonačelnik je zapravo bio centralna figura koja je, ono što se mene čini kada sam došao i razgovarao sa pročelnicima, gdje je većina, moram reći, i ostala pročelnika, gdje smo dali povjerenje ljudima, jednostavno nije mogla odlučivati, nije mogla gotovo niti sugerirati. To nije dobro, mislim da općenito centralizacija nije dobra, da se menadžer koji vodi grad ili neku ustanovu mora okružiti boljim ljudima u sebe, ljudima koji poznaju struku najbolje, i onda on kroz taj timski rad donositi odluke. Mislim da je to ključan i drugačiji način upravljanja gradom. Mi smo po mojoj odluci izabrali pročelnike do natječaja, veliki dio tih ljudi je koji su bili prije ostao ovdje, ja sam im dao povjerenje i vjerujem da su stručni ljudi, samo da im trebalo dati slobode da kreiraju i da
slobodno odlučuju o nekim stvarima i da na takav način onda zajednički na kolegiju promišljamo što i kako možemo mijenjati. Dakle, upravo taj centralizirani, centralistički zapravo način vladanja nije dovodio kroz povijest dobro, a kamoli u 21. stoljeću. Jeste li vi kao nezavisna lista i vaši koalicijski partner imali problema sa nedovoljnim brojem kadrova, stručnih kadrova za preuzimanje vlasti u gradu? Nismo imali problema s kadrovima, međutim zakon je takav, ja sam to već nekoliko puta izjavio, da ja kao gradonačelnik nisam mogao doći sa svojim timom ljudi. Što je važno tu naglasiti da javnost zna? Dakle, gradonačelnik bi trebao dovesti svoj menadžerski tim ovdje, svoje pročelnike koji će sa mnom otići za 4 godine. Dakle, to je posve jasno. Kao što će ljudi reći trebam li ja ostati nakon 4 godine ili ostati, tako bi moj tim funkcionirao. I da sam ja to onda apsolutno kreirati politiku jer sam ja za nju odgovoran u ovom gradu. Ovako, nasljeđujemo što nasljeđujemo, veliki dio ljudi radi dobar posao u gradu, međutim ja moram raditi na povjerenju, kako oni, na moj način rada, tako i ja prema tim ljudima. To je jako važno, prema tome mi smo imali potencijala i kao partneri i moja nezavisna lista je sad, kada moram to napomenuti, od stručnih ljudi, međutim oni nisu mogli doći na početku mandata ovdje i jednostavno to je zatečena situacija gdje mi, kažem, prosto povjerenje gradimo gradsku upravu. Vaš prethodnik Boris Miletić je izjavio da je novoj gradskoj upravi ostavio 47 milijuna kuna plusa u blagajni, no vi ste, odnosno vaši i koalicijski partneri su tu izjavu demantirali. Možete našim gledateljima objasniti o čemu se radi? Pa radi se o tome da je to 47 milijuna kuna na računu za održavanje tekućih troškova. Dakle, u tom kontekstu je proračun u redu. Dakle, mi pokrivamo sve ono što je tekuće, sve one obaveze koje nas čekaju. S tim da je u većem dijelu prenapuhan proračun u dijelu prodaje zemljišta, gdje se uprihodovalo od 40 milijuna ciljanih 6 milijuna kuna i tu smo došli u velike probleme, tako da mi za nekakve, ono što sam rekao na početku, nove stvari što smo htjeli uvesti, ja sam laički pitao, dobro, kad je ostalo toliko novca u blagajni, možemo li imati jeftinije vrtiće 200 kuna naprijed, možemo li poticati privatne vrtiće, izjednačiti subvencije, možemo li uvesti besplatne obroke, možemo li sufinancirati pomoćna sredstva osnovnoškolcima, možemo li smanjiti, ne znam, u gradskim poduzećima, u Pula prometu, cijena autobusne karte. Ništa od toga nismo mogli ostvariti, to su novi milijonski iznosi. Dakle, u tom kontekstu to nije točno. Evo, jednostavno to nije točno i mi ćemo upravo zbog takvih razloga, gdje jednim dijelom opravdavamo i zbog korone, mi do godine morate stegnuti proračun i biti realni i tek onda projicirati prave stvari za 2023. godinu, ali vjerujem da ćemo svojim načinom gledanja na trošenje sredstava za javni interes, jer je to javni proračun, vjerujem da ćemo i neke nove stvari pokrenuti u 2022. godine. Ovako, Pula nakon 20 godina je dobila jednu heterogenu vladajuću koaliciju. Dakle, uglavnom je vladao IDS, dakle, sada su na vlasti vaša nezavisna lista, SDP i platforma Možemo. To je dosta, kao što sam rekao, heterogena koalicija. Dakle, kako vi funkcionirate, na koji način se donose odluke, da li se svaka stavka mora usuglašavati sa sad 3 koalicijska partnera? Dajte nam predočite kako to funkcionira. Dakle, mi generalno funkcioniramo na način da ja, na primjer, to nisam niti znao dok nisam postao gradonačelnik, koliko ovlasti uopće ima gradonačelnik, zaista ima puno ovlasti. Međutim, u kontekstu demokracije i bolje komunikacija i toga da se kao nova koalicija koja je različita u svojim nekakvim pogledima, zaista dogovaramo oko važnih stvari. To je donošenje novoga GUP-a, to je sređivanje grada, to su važni projekti, investicije i tako dalje. Mi se redovito nalazimo, jedan put tjedno pričamo o tome, a gotovo svakodnevno bilo pozivom ili mailom oko nekakvih tema koje nas muče ili prije nekakvih javnih nastupa. Naravno da u kontekstu onih ovlasti koje ima kao gradonačelnik, to donosim i sa svojim timom pročelnika također. Međutim, ja ne vidim nikakav problem u komunikaciji i u tome što smo mi različiti. Mislim da nas je ta monolitnost koja je tu bila godinama zapravo, neću reći uništila, jer to teško zvuči, ali dovela do situacije da je grad u kaosu i neredu i da su se dijelile sinekure po političkoj opredjeljenosti, toga više neće biti. Ne samo to, nego od klijentelizma do transparentnosti koju smo mi uveli i na koji izričito radimo. To su temeljne razlike. Ono što bih također rekao vezano za našu, pa ako hoćete, koaliciju ili mene kao gradonačelnika i ono što je bilo i koji su ljudi bili prije nas, promijenili smo način komunikacije. Dakle, evo, ja ću vam reći da je ova 3,5 mjeseca, ja sam se osobno susreo sa preko 1000 ljudi, što po mjesnim odborima, što u mom uredu, što u posjet institucijama i to je jedini mogući način po meni,
to je moje razmišljanje, rada da izravno pričamo sa ljudima. Dakle, ne preko društvenih mreža, nego upravo izravno sa ljudima, što naravno iziskuje puno energije, ali dobijamo zaista pravu informaciju onda od građana. Dakle, to je razlika. U komunikaciji srušili smo mnoge zidove ovdje u gradskoj upravi, rekao bih jednu utvrdu koja je bila neprobojna, a sada je, čini mi se, lakši zrak u kontekstu komunikacije i načina kako se ophodimo i mi prema ljudima koji ne samo rade u gradskoj upravi, nego općenito prema građanima. Dakle, odgovara se na mailove, pokušavamo ubrzati rad gradske uprave, pokušavamo na lakši i bolji i naravno što transparentniji način komunicirati s građanima. Ja želim da se zapravo sve zna, jer sve ovo što mi radimo je javno. Dakle, ovo ne smije biti vlastiti interes, ovo je rad za javni interes, jedino tako da morate i možete komunicirati. Dakle, to je razlika, a mi kao koalicija, naravno da imamo i tema u kojima se ne slažemo, onda o tome brainstormamo, o tome razgovaramo, nalaze se i vijećnici redovito, dakle, pričamo, pripremamo se za gradska vijeća i po meni takav način komunikacije, demokracije gdje imamo i različita mišljenja, onda se usuglašavamo na razini argumenata, jedini demokratski način komunikacije. Dakle, ne odlučujem ja što će biti, nego predlažemo, stvaramo nove ideje, gledamo jesu li one realne i onda kao koalicija o tome raspravljamo. Kada je u prošloj koaliciji riječ, ključna riječ za njeno funkcioniranje bi bila kompromis. Da li to pa je, pa naravno, to je kao u životu, kao u ljubavi. Dakle, morate imati kompromise. Uvijek je jedna premisa važna, to je javni interes. Drugo, dakle, izvan toga ne može i u tom dijelu javnog interesa mi kroz kompromise, dogovore, gledamo što i kako i kada, ne samo iznijeti vani, nego koji su to ideje i projekti koji su realne, a da ih onda na jasan način iznesemo vani. Izjavili ste da imate viziju grada Pule kao grada sa 100.000 stanovnika. Dobro, to je bio naslov tog jednog novinskog teksta, ali dosta je privukao pažnju ne samo Puležana, nego i šire. Pa i državnih medija. Da. Je, pa, da. Kako mislite tako viziju grada ostvariti, naime grad, koliko znamo, ima oko 60.000 stanovnika. Pa gledajte ovako, najprije ću reći da svi koji se bavimo politikom, ja sam u tome novi, ali uvijek sam promišljao unaprijed, mislim da trebamo imati nekakvu viziju grada. To je Pula na moru, to je Pula kao središte inovacija, to je Pula kao sveučilišni centar. To je definitivno da Pula može, jer recite mi nekoga tko ne bi htio živjeti u Puli. Dakle, Pula je predivan grad za život, ne samo jer je lijepa po svojoj konfiguraciji, po prostoru gdje je, nego i po blizini cijeloj Europi, dakle Italije, Slovenije, Austrije, Njemačkoj itd. i po mentalitetu, to je jedan građanski europski mentalitet, dakle ima sve preduvjete da bude to. Nadalje, vi znate koliko mi imamo otvorenih površina u gradu koji upravo zadovoljavaju takav broj ljudi. Da ne govorim o Katarini, Valelungi ili o Muziru, kada govorim samo o našim prostorima u gradu, od Rive, od prostora ispred tržnice, od Zlatnih vrata, Đardina, prostora ispred Arene, mi danas ne zadovoljavamo te prostore, će se uvijek događati na jednom mjestu ili dva, treće mjesto će biti prazno. I u tom kontekstu, ali posebno tog sveučilišnog razvoja grada, ako hoćete razvoja srednjeg i malog poduzetništva, onoga sve što nudi danas IT industrija, a nama je ovdje InfoBip primjer toga, Pula se u tom kontekstu može razmišljati. Naravno da nisam rekao da će Pula imati novih, i nisam mislio da će Pula imati novih 40.000 stanovnika za 4 ili 8 godina, koliko ja hoću ili neću biti gradonačelnik, nego u kontekstu toga da je to projekcija Pule kroz 20, 40 i 50 godina. Zašto? Jer zaista moramo otvoriti nove studije, moramo dobro surađivati sa sveučilištem i tako grad razvijati. Vi ako dovodite veliki broj studenata ovdje, ako jedan grad Heidelberg može imati, a manje od Pule, 15.000 studenata, onda to može i Pula. Što to znači? To znači da će veliki dio tih studenata, pa kao što sam i ja, primjer, ostati ovdje, imati svoje partnere, svoje obitelji i razvijati se ovdje i ostati ovdje, tu lijepo zaživjeti, nakon krajeva zbog toga sam i ja ostao u Puli. Prema tome, to je, čini mi se, dobra vizija grada, na njoj moramo raditi, ali ne samo reći da će biti pa što sada. Dakle, mi kao grad moramo razvijati dobru stambenu politiku. Naša vizija je da već do godine gradimo dvije zgrade za početak upravo kroz taj projekt privlačenja naših sugrađanki i sugrađana budući koji dolaze ovdje, jesu li to mlade obitelji i tako dalje, ljudi koji dobijaju posao ovdje pa žele ostati, nemaju mogućnost naći stan kroz dugoročni najem stanova, dakle po uzoru na nekakve njemačke modele. To su preduvjeti, kroz ciljane stipendije, kroz poticaje start-upova, malih poduzetnika koji će se poslije razvijati. Stvarat ćemo svoje ljudske potencijale. U Puli je ostalo, to uvijek spominjem, gotovo 100 inženjera iz Uljanika. Moramo stvarati klaster tih ljudi koji će kroz ljetne škole, kroz određene stipendije i poticaje u suradnji sa gradom privlačiti
ljude koji žele ovdje biti. Dakle, ne želim samo govoriti o nomadima koji će doći pa otići, nego najprije o našoj djeci koja se vraćaju doma sa studija ili putovanja, ali ne znaju što će, pa promišljaju da moramo, dakle, otvarati centar za inovacije, industrijsku zonu, konkretnu poslovnu zonu, zonu male brodogradnje. Znate sada da su u trendu novi električni automobil, da se razvija takva industrija, solarna energija, dakle, sve su to, ja to mogu reći kao bivši ravnatelj i profesor u gimnaziji, mladi ljudi koji upravo to studiraju i od medicine nadalje, pa i humanisti koji se žele vratiti doma, ali moramo stvoriti uvjete. To vam je stambena politika, to vam je posao. Dakle, moramo jasno projicirati stipendije i poticaje za ono što je potrebno na našem tržištu ovdje. I tu želimo apsolutno otvoriti suradnju sa gospodarstvenicima i sveučilištem. To su tri komponente koje moraju skupa surađivati i to više nije politička tema koliko politika suštinski može to mijenjati, ali ti ljudi su nam upravo važni kao dionici društva. Možda nije najvažniji, ali najvidljiviji, da tako kažem, nedostatak Pule su dotrajale fasade pročelja. Yes, yes. Vaši prethodnici su godinama, pa da ne kažem desetljećima, kroz projekt Dolce Vita pokušavali ne riješiti, ajmo reći, ublažiti taj problem, ali evo, nije se napravilo onoliko koliko se očekivalo. Kako mislite pristupiti tom problemu, jer znamo da radi se o privatnom vlasništvu u većini slučajeva? Je. Dakle, mi smo napravili najprije detekciju, kao što smo napravili detekciju gradske uprave, koji su problemi, koje su prednosti, koje su mane, tako smo učinili prve korake i sa upraviteljima zgrada. Dakle, znate da je gradska firma Castrum koja upravlja zgradama, ali imamo i druge privatnike koji upravljaju. Mi smo imali već dva važna sastanka i sada ti ljudi, jedan dio je završio, drugi hoće brzo, ta poduzeća zapravo završavaju analizu objekata kojima upravljaju i tražimo koji je to trošak. Mi smo detektirali 33 zgrade gdje je trošak obnove pročelja 33 milijuna kuna, 33 zgrade, oprostite, 10 milijuna kuna i gdje ćemo mi pojačati subvenciju u odnosu na Dolce Vitu na 80% subvencioniranja od strane grada. Moram napomenuti da, kakve su i najave, od siječnja kreću europske tranše, europski fondovi za energetsku obnovu. Tako da mi ćemo se zabaviti fasadama, a kroz europske fondove krovovima i prozorima, vratima i tako dalje. Dakle, u tom kontekstu sad ćemo vidjeti što to znači za stanovnike grada, koje modele možemo uzeti, je li to Genova, je li to Trst, je li to Njemačka i na koji način ćemo razgovarati sa suvlasnicima kako obnoviti te zgrade. Ono što je ključno i krucijalno, to smo podijelili u zone, kao što je, ulazi u grad Tršćanska, Zagrebačka, Rakočeva, Stankovićeva ulica i cijeli ovaj mali prsten centra grada, da ne spominjem Kandlerovu i Promajsku, dakle, koji su ključni. Evo, u tom dijelu mislim da ćemo uspjeti, naravno da ćemo prikazati javnosti točno fazu same obnove i kako će to ići. Statika u nekim zgradama u centru je loša. Moram reći da uskoro ide i projekt Pula centar, ogroman europski projekt vezano za odvodnju, vodovod i kanalizaciju. Dakle, to će također transformirati grad. Gotovo 15.000 kućanstava će napokon dobiti sve te priključke. Dakle, govorimo o projektu Pula sjever i Pula centar koji je financiran velikom većinom iz europskih fondova. Krećemo s time, to će značiti i uređenje Kandlerove i Prvomajske, od kanala Pragrande, kazališta do samoga centra grada. Evo, to su ogromni projekti koji kreću. Vjerujem uskoro da ćemo krenuti, a pred najave smo obavili razgovore s državom oko okolnih brzih cesta, naš dio za obilaznice, naš dio Fažanske, ali i Hrvatske ceste vezano za kružni tok od Velog Vrha do mosta kod Brionke i do same Punte. To je ogromno ulaganje i tu smo već otvorili mnoge kanale prema ministarstvima, prema državi, da krenemo i sa time. Evo, vjerujem će to biti dobra vijest. To su projekti koji će ne samo promijeniti grad, nego će nam olakšati i promet, ali i grad će ljepše izgledati. Ja sam davno rekao, dakle, Pulski centar mora biti naš dnevni boravak, u tom dnevnom boravku moramo se lijepo osjećati, a to je centar grada. Naravno, ne zaboravljajući druge dijelove grada, apsolutno. Tome smo se konkretno i posvetili u razgovorima s građanima, znamo koji su problemi, ali centar grada je najzapušteniji, prljav je, derutan je, prostor oko arene uvijek mora biti čist, centar grada uvijek mora biti čist. U tom kontekstu mijenjamo komunalni red, zabranjujemo kamionima promet kroz Kandlerovu i Prvomajsku, radimo punktove za dostavu robe. Evo, ja sam sad prolazio kroz grad prije 8 sati i jutros i vidim dalje se ostavljaju kartoni, smeće i tako dalje. Idemo s propagandom za odvajanje otpada i tako dalje.
U predizbornoj kampanji, a i kasnije stalno ponavljate dosta često riječ transparentnost, tako ste i najavili aplikaciju, transparentni proračun. Je. Što je s tim? Aplikacija, javni poziv je završen, potpisan je ugovor sa poduzećem koji preuzima cijeli sustav kroz gradsko računovodstvo i od 1. siječnja kreće aplikacija koju ćemo javno prezentirati, dakle po uzoru na druge hrvatske gradove. To funkcionira jako dobro, građani će u svakom trenutku moći vidjeti kamo ide novac i pitati što je s tim. Evo, to je jako važno. Dakle, ponavljam, kroz GIS, što je GIS da objasni našim građanima, to je geografski informacijski sustav, dakle moći će vidjeti na mapi grada svu dokumentaciju, sve ono što je u posjedu grada, tko ima koncesije, koja su gradska zemljišta, tko upravlja njima, što je sa poslovnim prostorima, što je sa terasama, sve ćemo otvoriti, što se prije zaista nije moglo, sve to ide vani i znači sve podatke, zašto? Jer je to također javni prostor, jer to također je javni novac. Kroz, dakle, GIS, kroz transparentan proračun, kroz objavljivanje svih ugovora vani, mi ćemo apsolutno otvoriti gradsku upravu javnosti, što već na svoj način i radimo. Ovako, za razliku od većina ostalih političara, vi baš i niste aktivni na društvenim mrežama. Sad, to nije li to zapravo na neki način nedostatak, odnosno znamo da su društvene mreže važni, da ne kažemo bitni kreatori društvenog mijenja, dakle, jeste li na taj način hendikepirani da ne osluškujete dovoljno šta se zbiva u gradu? Pa ja ću vam reći ovako, dakle, ja sam bio jako aktivan prije, naravno, izbora, međutim, početkom rada ovdje u gradskoj upravi, jednostavno, ne stigne se baviti time, ja osobno, niti ja imam svoj PR, niti imamo financije, niti zaleđe koje će upravljati cijelim tim sustavom. Tako da vjerujem da ćemo uskoro i ja osobno poraditi na tome, ali moj rad je rad na terenu. Dakle, ja osluškujem ljude jako, jako dobro, do mene i dolaze informacije, naša nezavisna lista ima svoju listu, svoju Facebook stranicu gdje čujemo komentare ljudi, ali mislim da smo sada u fazi nakon izbora da su se ljudi s pravim imenom i prezimenom umorili komentiranja na društvenim mrežama. Ljudi se slobodno javljaju, ja odgovaram na stotine i tisuće mailova, doslovno ljudima pričamo, ja sam na terenu, tako da apsolutno ste u pravu da treba biti na društvenim mrežama aktivan i čuti ljude, ali čini mi se da je realitet puno drugačiji. Dakle, da su sada na društvenim mrežama ljudi, takozvani trolovi sa imenima i prezimenima koja ne postoje, oni komentiraju, to po meni nije pravo mišljenje građana, mislim da je pravo mišljenje ljudi ono što čujem ja na ulici. Ja sam redovito svaki dan, ne samo u centru grada, nego u drugim dijelovima grada. Pričam s ljudima, kada sretnem ih na plaži, kada ih sretnem u šumi, kada sam na tržnici, pričam s ljudima. I to je dobra informacija. Evo, po mjesnim odborima, ono što smo do sada bili, to su 4 mjesna odbora, bilo je zaista puno ljudi, tu smo čuli prave informacije, to su društvene mreže. Dakle, ja i dalje vjerujem onu izravnu ljudsku riječ, međutim, trend je takav i u pravu ste da treba biti aktivan na društvenim mrežama, međutim, ja to zaista ne stignem, a pogotovo se ne stignem baviti odgovorima na komentare ljudi koji ne postoje. Ovo ste već bili komentirali, ali ipak red je da se još jedan put očituje o tome kako komentirate govor mržnje koji se znao čuti, evo, pa između ostalog i na onom prosvjedu protiv Kaštijuna, koji ste vi zapravo podržali, govorimo o prosvjedu, ne o govoru mržnje. Da, dakle, mi smo podržali prosvjed na način, jer sam rekao da i kad budu prosvjedi, ako budu protiv mene, bit ću na tim prosvjedima, znači ja s tim nemam problema. I ključno što jest, mogu reći svoje pozicije da se ne bojim ljudi, apsolutno ne, odrastao sam u radničkoj obitelji na ulici, prema tome na način komunikacije s svakim čovjekom meni je posve prirodan. To je prva stvar. Druga stvar, svatko ko proizvodi, ako je to govor mržnje i u tom kontekstu je tako detektiran, onda on mora za njega odgovarati, to jest i ta osoba koja je govorila na takav način se ispričala i ogradila od toga. Svaki govor mržnje koji slučuje nekoga nije prihvatljiv. Tu svaka priča počinje i završava, međutim, ja sam također rekao u kontekstu slobode da napokon ljudi, ne samo u tom kontekstu nego u drugima, govore ono što misle i nema više šaputanja i ne želim da ljudi šapću, želim da kažu zaista što govore. A sve ono što prelazi granicu nije primjereno. Prema tome, mislim da sam tu bio jasan već nekoliko puta, a prosvjedi kao prosvjedi, ti, neki drugi, treći su dapače dobrodošli, ljudi moraju reći što misle, ali naravno da je sloboda ta koja iziskuje odgovornost. Dakle, ja kad govorim o slobodi, ona gotovo će ovoj slobodi koju uvijek ponavljam, ona iziskuje odgovornost. Dakle, mi smo slobodni ljudi, ali moramo znati na koji način komuniciramo. Ono što je meni politički bilo upitno je da se mene povezivalo sa tim izjavama, da sam ja protiv, pa i kolegica Puh Belić je rekla na gradskom vijeću, protiv djece, ne znam i tako dalje, me je mene prenerazilo, poznavajući
ne samo gospođa mene, nego i ljudi kao obiteljskog čovjeka koji ima svoju djecu i ja da ću biti taj koji će govoriti protiv druge djece je također govor mržnje na neki način. Prema tome, mislim da se moramo svi odvojiti od takvog diskursa. To je diskurs koji nije prihvatljiv i mi ga moramo mijenjati. Dakle, imamo priliku sada i pozicija i opozicija na lijep način konstruktivno razgovarati. Ja želim kritiku, dapače, mislim da ona jača čovjeka, ja želim drugačije razmišljanja, ne ista, i na to se mora naviknuti na kraju krajeva i opozicija, jer više nisu u poziciji pozicije. Kaštijun je važna tema, dosta i komplicirana, odnosno složena. Nisam mislio sad da idemo u povijest cijele priče, nego evo, nedavno smo dobili novog direktora na čelu Kaštijuna, gospodin Giacometti. Da li on može, dakle, da li može ta jedna osoba na vrhu te piramide riješiti problem Kaštijuna? Pa gledajte, može li jedna osoba promijeniti? Jednom dijelu može, jer će imati i našu potporu, ne samo to, nego će imati napokon i pravi civilni nadzor rada. Napokon ćemo sve informacije koje su iz Kaštijuna iznositi vani. Čekamo samo da se oformi upravo ta skupina građana koja će nadgledati rad Kaštijuna. Nadalje, završio je i natječaj za članove nadzornih odbora. Izabrane su dvije stručne, iznimno stručne osobe u polju zelene politike, ekologije i polju ekonomije. Izrazito dvije stručne osobe i to će već biti promjena. E sad ćemo vidjeti dalje na koji način će oni funkcionirati, što će nam iznijeti, kako ćemo riješiti problem. Mi smo već pokrenuli pitanje sortirnice u Puli koju će koristiti, vjerujem, i druge općine i gradovi. O tome ćemo uskoro izvijestiti javnost. To je jedan prostor koji će olakšati. A u samoj projekciji Kaštijuna u razgovoru smo i sa županom i drugim gradonačelnicima i načelnicima. Rekli smo količine otpada koje dolaze na Kaštijun, što moraju druge komunalna poduzeća i drugi gradovi na koji način raditi. Naše mišljenje je da moraju imati svoje sortirnice i svoje kompostane i da onda takav materijal zapravo gotov dođe na Kaštijun. Da to ne bude odlagalište otpada, nego da bude centar za upravljanje otpadom. To je jako važno. Evo, imamo nadu, imamo i obavezu, imamo veliku odgovornost, mijenjat će se i društveni ugovor koji je građanima najmanje važan, građanima je važno da ne smrdi, građanima je važno da znaju sve što se događa i vjerujem da ćemo u tom dijelu uskoro izvijestiti javnost na koji način ćemo sve to skupa spriječiti. Da li dalje ozbiljno razmišljate o kandidaturi na idućim parlamentarnim izborima? Pa dakle, to pitanje koje se povuklo u lokalnim novinama, ja sam na njega jasno odgovorio, ali je naslov bio taj koji je detektirao, tek je došao, a već. Poslije ću biti jasan prema javnosti i to želim reći. Dakle, ja kao novi političar, ali onaj koji sam uvijek na rubu politike i osjećam taj neki politički elan, ali i društveni, naravno da promišljaš i o nacionalnoj politici, to je tako logično. To je tako logično, međutim, ja sam sad gradonačelnik Pule, apsolutno se posvećujem, a to znaju i građani, po 18 sati svaki dan radu u gradu, jer obožavam ovaj grad, želim ga promijeniti, želim da bude lijep mojoj djeci, mojim susjedima, da kažem tako simbolično. Prema tome, ja sam sad gradonačelnik Pule i uopće se ne zamaram izborima, ja sam rekao da ja kao političar promišljam o tim izborima, ali niti imam stranku, niti imam snage i energije da se ja sad bavim i parlamentarnim izborima. Dakle, tu je toliko posla u gradu, ja se iduće 4 godine želim posvetiti gradu. Hoće li to biti 8 godina ili samo te 4, to ćemo vidjeti što građani kažu. Kako se kaže u narodu, na kraju se punti broje i vidjet ćemo što sam ja to napravio, jesam li ja zadužio i zaslužio ili obrnuto od toga. To je jedina moja ambicija, a naravno da promišljam u kontekstu što nama treba. Nama treba liberalna scena, liberalna stranka, nekakva centralistička stranka, niti desna, niti lijeva. Želim da se mijenja javni diskurs, želim surađivati s ljudima koji su istih promišljanja, da o tome javno govorimo, ali da ja sad, dok sam gradonačelnik, te postao žudim da uđem u parlament, je totalno deplasirano govoriti o tome, ali dopuštat će mi svi da o tome promišljam i razmišljam, a da sam posvećen, naravno, radu u gradu, to je vidljivo svakoga dana. Znači li to da uskoro nezavisna lista Filipa Zoričića neće postati politička stranka? Neće postati politička stranka. Dakle, mi smo skupina ljudi koja se bavi svojim temama, stručnim temama. Čim mi osnujemo, napravimo stranku, to znači da smo odredili neke okvire, a ovako zaista slobodno, slobodarski promišljamo. Ja ne želim nikome nametati svoje stavove, dapače. Prije smo spomenuli derutne fasade kao jedan od najvidljivijih gradskih problema, a možda drugi ili jednako takav je problem prometa, parkirna mjesta. Da li će uskoro biti nekih promjena rješenja na tom polju? Hoće. Biti će. Mi ćemo za idući proračun već raditi dokumentaciju za poziciju parkinga ili kod Croatia osiguranja ili kod bolnice. Mi tražimo i one koji bi investirali u garaže, imali smo nekoliko razgovora. Međutim, mi ćemo najprije detektirati punktirati tri pozicije u gradu gdje ćemo već početkom ljetnih gužvi
tamo usmjeravati višak vozila koji ulaze u grad, dakle da se ne stvaraju čepovi. Najprije moram reći da čepovi koji se stvaraju u Zagrebačkoj ulici i na Rivi i kod MUP-a nisu samo problem gužvi jer auti žele doći u grad, nego je, zamislite da se nešto dogodi, pa niti kola hitne pomoći, niti vatrogasci, niti policija ne mogu proći. To je najveći problem. Imamo uske ulice, imamo promet kakav imamo. Mi ćemo na takav način, dakle usmjeravanjem po uzoru na europske gradove, ma ne samo zbog prometa, reći ću, nego i zbog zagađenja, puno automobila ulazi u zaštićeni centar grada, mi to moramo čuvati. Mene je nepojmljivo da mi i dalje imamo autobuse i automobile ispred arene, gdje vi imate, naprimjer, primjer Verone, gdje ne možete doći blizu, ili Dubrovnika i tako dalje. Naš centar je ljepši od oba ta grada. Ja to moram reći, nitko nema arenu kao što ima Pula, prema tome taj prostor mora biti zatvoren, to mora biti trg. Riva mora biti i za šetnju i za bicikliste i tako dalje. Prema tome, mi ćemo najprije ovo ljeto pripremiti punktove u gradu u suradnji sa pojačanim prometnim redarstvom našim i prometnom policijom kad krenu gužve, da ti auti ostanu tamo, a da šatlovi dovoze ljude u grad, a najgore kada mogu s tih pozicija i pješke. Govorimo o Marsovom polju 2 kod bivše mljekare, da. Govorimo o prostoru kod Eurospina, velikoj gradskoj površini, govorimo kod, na prostoru Mandrača i jednom dijelu Vale Lunga. Dakle, to su tri pozicije gdje puno automobila stane i tamo ćemo uglavnom strance usmjeravati, a naše automobile zavisi od potrebe kako idu. Sada radimo prometna rješenja, hoće li to biti one koje su dvosmjerne, biti jednosmjerne prema gradu, pa da imamo desnu kolonu za šatlove, taksi, prvu pomoć i javni prijevoz, a ostalo za automobile. Sada radimo prometno rješenje. Ja sam 7. listopada i na Prometnom fakultetu u Zagrebu. Imamo naše stručnjake ovdje, pokušavamo sada dobiti najbolji mogući način komunikacije. Jednostavno više te gužve ne možemo gledati. Šta će biti sa Đardinima? Đardini su velika moja želja da najprije da se urede. Mi ćemo uskoro prezentirati projekt, idejno rješenje je gotovo. Do godine radimo glavni projekt, objavit ćemo to javno. Također ćemo uskoro objaviti koja su stabla oštećena, njih ćemo i obilježiti da ljudi vide kako projiciramo projekt. Uh-huh. E sad, što se tiče samog prometnog rješenja, vjerujem da će biti jedna traka otvorena za promet na Đardinima, jer zašto? Tamo je ljekarna, tamo ljudi žive, mora prolaziti javni prijevoz, ali po uzoru na grad Ljubljanu. Dakle, u Ljubljani autobus ide u 15 sat, to je usporena cesta, uh-huh. E, u tom smjeru razmišljamo, ili apsolutnog zatvaranja ili polu zatvaranja, u smislu da može i samo javni gradski prijevoz i sve ono što je potrebno da zbog hitnoće i javnog rada, na takav način kažem, radi, funkcionira, dok onaj dio ljekarne prema kazalištu, volio bi zaista da bude zatvorena, to bude na nova promenada u centru grada. Pazite, sa obnovom kaštela koje završava u rujnu, mali nisko kazalište, sa uređenjem Đardina, Danteovog trga, nove promenade između kazališta i ljekarne, zatvorene trga ispred arene i onoga što se radi iznad arene privatnog investitora i muzeja. Ja mislim da je to nova transformacija grada. Naravno da prije toga osiguramo, to moram napomenuti, i parking za stanare, gdje će pozicije sadašnjih parkinga biti jasno detektirane kao parking za stanare po uzoru na grad Dubrovnik. Svi oni koji parkiraju nisu stanovnici starog grada, dobijat će kazne za to. Ako su parkirali na mjestu koje je određeno za stanare, stanari centra grada imat će svoje godišnje karte i vjerujem samo da je stvar navike i pojačanja javnog prijevoza. Dakle, ljudi i svi mi moramo se naviknuti voziti javnim gradskim prijevozom. To je također po meni sasvim normalno. Zašto? Jer imamo kvalitetne autobuse, možemo to ojačati i moramo grad čuvati od nečistoća. Jednostavno, grad mora biti čist i uredan i mi želimo biti kroz 4 godine pravi zeleni grad. Evo, mi za to posve jasno, dakle, Đardini moraju biti po meni aleja velikana, obilježit ćemo punktove na Đardinima imenima i sporta, kulture, književnosti, umjetnosti, svih onih ljudi koji su zaboravljeni, ljudi koje ne znamo, od Ljubice Ivezić, Damira Burića, svih naši, tamo je spomenik na kraju Mati Parlovu, to su sve ljudi koji su zadužili naš grad, ne znam, Željko Jerkov je naš olimpijac, a nitko ne zna da je on iz Pule i tako dalje, dakle od glazbenika i tako dalje, Hausera, ne znam, i svi poznati koji su zadužili su grad, prezentiraju ga po svijetu, a mi za to ne znamo. To će biti aleja velikana i zaista svi stranci i svi dobronamjernici koji dolaze u grad, pa i naši stanovnici će moći s ponosom pričati o tim ljudima. Mm-hmm. Mislim da su to zaslužili. Da. A bojite li se jedna ovako vrlo neugodna situacija, na primjer struka vam kaže da ona stabla tamo koja su bolesna trula treba ukloniti i jedan dio ljudi, što je realno, pobuni se protiv toga, pa između ostalog je jedan od vaših koalicijskih partnera. Šta on? Nema s tim problema. Dakle, ovako, ako su stabla bolesna, stabla će se ukloniti i zasadit ćemo nova stabla. Dakle, apsolutno oko toga nema problema. Zašto? Zato što će se javno sve znati. Dakle, javno će znati koja su stabla bolesna, struka će, i to je već gotov projekt, reći kako su bolesne, na koji način i što s njima napraviti. Mogu li se stabla, tako kažem, laički liječiti ili se moraju micati.
Znači, kad javnost zna, javnost je onda i lakše. Dakle, ne možemo nešto ostaviti što je opasno. Imate stablo koja se mogu srušiti, što ćemo s time? Ko će biti odgovoran kad se stablo sruši? Mislim, bitno je da javnost sve zna. Kada javnost sve zna, onda je puno lakše komunicirati. Ako javnost ne zna, a onda vi napravite nešto, e onda je to problem. A ovako, da pače, sve će ljudi znati na vrijeme i o tome ćemo pričati. Kako je vaša vizija i mišljenje što raditi sa Mozilom? Doduše, čovjek može reći šta bi on tamo htio, ali znamo čije je to vlasništvo i kakve su okolnosti i cijeli taj kontekst. Dakle, da, ja ću vam reći koja su naša razmišljanja, i koalicijska i naša i tako dalje. Mi uskoro se nalazimo i sa ministrom Horvatom, nalazimo se i sa premijerom oko te teme. Dakle, to je državno zemljište, tamo je i vojska, međutim, jedan dio Muzila želimo otvoriti za građane. Dakle, želimo ga naravno vatrogasno osigurati, zaštitno, prohodno i sve ono što iziskuje da dobijemo jedan zeleni prostor, u oazu, da možemo tim prostorom šetati. Naravno, u dogovoru sa vojskom, u dogovoru sa državom. To su sad pregovori koji nam slijede. I nama, naša je to želja. Dakle, imati prostor koji je otvoren. Naša vizija središnje tvrđave Marije Luize je da to bude napokon središnji muzej grada Pule. Da to bude interpretacijski muzej. Mi nemamo naš muzej, muzej grada Pula, grad s tolikom povješću, imamo kvalitetne naravno muzeje, ne mislim i povijesni, pomorski, arheološki i tako dalje, međutim, mi nemamo muzej grada Pula. I ta tvrđava, zaista kao najljepša, ona to može biti. I u tom kontekstu su i ministarstvo jedno i drugo afirmativne. I mi ćemo taj muzej, vjerujem, čim se odredimo oko služenja ili vlasništva, prijaviti na europske fondove, jer je to nova tranša koja također dolazi, to moramo iskoristiti. To je naše viđenje toga. Ljudi koji se bave koncertima, organizacijom koncerata kako u Europi, tako i kod nas, prostor kamenoloma na samom kraju Muzila vide kao koncertnu zonu. Tamo odvijaju koncerti, ogroman je prostor, a onda šatlovi brodova vozete ljude prema odredištima gdje su ljudi smješteni. Prema tome, to je po meni dobra vizija, ali naravno država mora reći što želi, na koji način želi. Jedan taj dio Muzila ili cijeli Muzil je dio te državne firme Brioni Riviera, dakle moramo s njima razgovarati što i kako. Mi zasigurno nismo za megalomansku gradnju. Mi smo za zelenu oazu, mi smo da se naravno i grade javni sadržaj koji će koristiti ljudima ako tamo šetate i tako dalje. Međutim, za nešto pretjerano veliko nismo, ali moramo sjesti i razgovarati s onima koji su vlasnici, a to je država. Apsolutno afirmativno. Uskoro će se na gradskom vijeću naći i rebalans proračuna. Hoće. O ono najvažnije što možete izdvojiti, šta bi taj rebalans... Pa mi smo morali rebalans raditi jer smo radili transformaciju odjela, ništa spektakularno se neće u tom kontekstu dogoditi. Nama je puno važnije da mi pripremamo proračun za 2022. godinu i tu se sada mučimo koje budžet, dio budžeta rezati, što smanjiti. Vjerojatno će zbog prodaje zemljišta ići još jedan rebalans i u 12. mjesec. Jer ne znamo što će biti s time. Evo, dakle, jednostavno moramo i uprihodovati, moramo vidjeti što sa ljudima koji koriste poslovne prostore za godinu koja slijedi, kako su prošli sezonu, s njima smo već 3 puta razgovarali također, kako im pomoći. Evo, dakle, imamo puno dugovanja prema gradu, gotovo 100 milijuna kuna, neki 30 milijuna je relativno brzo, nadamo se naplativo, ali što i kako će biti sada, radimo plan. Prema tome, to su sve stvari koje smo naslijedili, s kojima se moramo boriti. Evo. Iz gradske uprave je nedavno lansiran projekt, obznanje projekt Dođi u grad, nešto se pisalo i govorilo o tome. Možete nam ukratko predstaviti o čemu se, koja je bio intencija? Dakle. Mogu, jako sam ponosan na taj projekt i to je ideja nezavisne liste, dakle mi želimo probuditi grad. Dođi u grad je laički naziv, dođi u grad, dođi na kafe, dakle da ljudi će moći, pogotovo četvrtak, poslije podne, petak, subota, kad je grad prazan u suštini uvijek, i nažalost moći će sudjelovati u različitim programima, od radionica. Pozvali smo naše gastronome, OPG-ovce, masinare, medare, vinare, glazbenike, sportaše da se prezentiraju ovdje. I vjerujemo da ćemo kroz i rad kazališta i kina, Pula Film Festivala kao javne ustanove, da ćemo moći dinamizirati život u gradu. Pozvati ljude jednostavno da dođu. Parking je besplatan, postojat će javni prijevoz, već ćemo možda pokušati sa tim šatlovima, osigurati parking za stanare na 3 pozicije da ljudi ne brinu oko tog dijela. Evo, vjerujem da ćemo zaista probuditi grad, kažem i ponavljam, i prije je bilo programa, ali sad ih želimo staviti pod jednu kapu, želimo da to bude puno, puno dinamičnije. Uredit ćemo prvo Majsku ulicu koliko možemo, dakle ulicu Serkijevaca, Kanderovu dinamizirati u kontekstu umjetnosti, kulture, arta i tako dalje, promovirati one kvalitetne gradske urbane stvari. Naši ljudi koji se bave umjetnošću, kreativnošću će izaći na ulice to prezentirati. Naravno, kad bude lijepo vrijeme, da, evo, da budemo svi u gradu, pozivam ljude da dođu u grad,
Ja sam naprijed osobno zaljubljen ne samo u Škaline prema Kaštelu, nego i u zgradu naše tržnice i želim, jer mislim da je zaista najljepša na ovim prostorima i želim poslije podne također tamo da se odvijaju programi, tako da u tom kontekstu ćemo isto raditi nekakve gastronomske prilike. Evo, vjerujem da će ljudi doći, da će svatko naći svoj dio gušta, da tako kažem, evo. Tako da pozivam ljude već od 5. listopada, taj vikend 9. listopada, da dođu u grad i da onda sve te dane, krajem tjedna, nakon posla ostanu, popiju piće, podruže se, pojedu nešto, pogledaju nekakav program. Sportaši će doći prezentirati svoje škole i na forumu, tako da pomalo vraćamo život na forum. Želimo da on zaista bude glavni gradski trg, a nadam se jednoga dana da će to biti Pulska riva. Posljednje pitanje, počeli ste obilaziti mjesne odbore, ima ih 16 kao što znamo, zajedno sa svojim suradnicima, pročelnicima. Ja sam pratio, mislim, Busoleri i Valdebek da su bili u pitanju. Bila je tu masa pitanja, problema od nekih banalnih, ne znam, nekog stabla oraka, ulazi dvorište do onih ozbiljnih, ne znam, priključak na vodu i tako. Kakva su iskustva i niste li ste na taj način malo, kako bih rekao, zakrčili svim tim i važnim i manje važnim pitanjima kojih je na tisuće? Pa vi ste vidjeli reakciju ljudi, jel tako, i na Busoleru i na Valdebeku, poslije su to bili Sisplaci Stoja, vidjeli ste reakciju ljudi i kako su ljudi željni zapravo ne samo upoznati gradonačelnika, vidjeti ga uživo, nego i napokon reći što misle. Mene je to bilo odlično, ja to želim na takav način funkcionirati, velim, preko 1000 ljudi sam na takav način sreo i čuo njihove probleme. Ja sam se sinoć čuo s ljudima kojima sam obećao da ću se javiti. Što je sa priključcima za vodu, što je s kanalizacijom, što je sa gradnjom, što je sa uspornicima, ležećim policajcima, što je sa jednosmjernim cestama, što je sa parkingom i tako dalje, ja s tim nema problema. Dakle, ljudi vas pune i prazne, to je tako u životu, to se navikaju kao profesor. Prema tome, nisam se zakrčio, dapače, nakon se sve svodi na isto. Koji su to problemi, zato ponavljam, ključni su projekti Pula Sjever i Pula Centar, gdje ćemo zaista veliki dio problema riješiti sa kanalizacijom i vodom, legalizirati ono što su zapravo već možda trebali imati, ali smo čekali taj projekt, ali isto tako ljudi dobro vide gdje se baca smeće, gdje nema kontejnera, gdje su prljave fasade, gdje se bespravno gradi, dakle to su informacije koje dolaze do nas, mi to ne možemo sve znati i čuti. Ali evo, upravo takvim načinom komunikacije i moram reći jačanje komunalnog redarstva koje nas slijedi iduće godine, gdje ćemo, ako treba najviše dio budžeta uložiti, mi želimo formirati zapravo jednu jedinicu ljudi koja će biti stalno na terenu, koja će biti transparentna, etična, moralna, ljudi koji neće povlađivati nikome, nego će zaista raditi svoj posao. I jednim dijelom tog represivnog načina rada, da oni koji puštaju otpad van i oni koji ne uređuju prostor ispred sebe, a javni, oni koji ne rade kako treba, oni koji grade kako ne treba, upravo takve stvari moramo sprečavati. I to su građani rekli, ja sam ih čuo, još ću ih slušati jer još idemo po odborima i mislim da je to dobro. Mislim da je to jedini dobar način komunikacije. To je od vrata do vrata, to nije populizam, to je iskreni način komunikacije s građanima. Gospodine gradonačelniče, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama i pozdrav svima. Dođite u grad. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u večerašnjem forumu. Do idućeg druženja za točno tjedan dana. Lijep pozdrav!